dakle, procjena suda da bi moglo doći do određene popravljive štete za korisnike mjere dok se ne donese konačna odluka suda. Mislim da bi bilo naravno puno bolje da sve nas da je sud donio odluku da je što prije donese, tako da točno se zna u kojoj smo pravnoj situaciji. No do tada, dakle, mjera će biti obustavljena, grad će morati poštivati odluku suda i u stvari čeka se u stvari konačna odluka suda o sadržaju, o meritumu predmeta, da li je odluka zakonita ili nije zakonita, dakle da li se nastavlja onda primjenjivati ili odnosno počinje primjenjivati ili se neće primjenjivati. To ćemo moći znati tek u trenutku kada sud donese svoju jer on traži, dakle mi smo onaj dio novca koji je gradonačelnik predvidio za kompenzacijske mjere, mislim da je bilo oko 15 milijuna kuna, digli za još 10 milijuna kuna, tražeći da se naravno puno intenzivnije pristupi izgradnji novih vrtića ili prenamjeni određenih prostora za vrtiće, prilagodbi tih prostora i zapošljavanje ljudi koji će tamo raditi zajedno sa djecom. Ja? To ne možete ići po ulici kupiti ljude, to su ljudi sa određenim znanjima, certifikatima, odobrenjima, kako to obično bude. Dakle, i tu tražimo izvješće. Gradonačelnik izvijesti, dakle u roku 30 dana, što je učinjeno na tom polju.